toga osjećate ili primjećujete nekakvu svađu, razdore, podnosi Domovinskom pokretu? Pa ne treba tu biti posebno nekakav analitičar. Vidite, kada pitaju Radića o Bartulici i Ferrariju, vidite da Radić to brani, kada pitaju Čipu i Penavu, da oni to napadaju. Ja mislim da Radić očito ima neke planove s Bartulicom. A vi procijenite kako. A zašto ova ekipa kritizira Bartulicu? Tako da, ja mislim da je 2+2=4, sve je jasno. Samo malo treba dublje analizirati i promatrati stvari, ne samo u kontekstu ovoga što se objavljuje u medijima. Zato sam i mogao procijeniti, dakle, da će se dogoditi 3-5 koalicija godinu dana prije izbora. Zato sam i procijenio da će prvi dan nakon izbora Pupovac biti imenovan na čelo odbora za ljudska prava i nacionalne manjine. Zato sam, ako se sjećate, bio prvi čovjek u Hrvatskoj koji je rekao da će Vrdoljak i HNS ući u koaliciju sa HDZ-om, pa se sjetite kako me Vrdoljak žestoko napadao. Malo treba čitati između redova. Hvala.